Dobrodošli u još jednu epizodu profesionalne analize medijskih naslova. Naslov koji danas analiziramo glasi: je li moguće da Ana Ivanović izgleda ovako samo tjedan dana nakon poroda? Pa da vidimo što teorija vjerojatnosti i statistike kaže na to. Pa budući da je u trenutku slikanja prošlo tjedan dana od samog poroda i da je to na slici dotična Ana Ivanović, pretpostavljam da je moguće, čak ne samo moguće, nego da je i apsolutno 100% sigurno da Ana Ivanović izgleda ovako kako izgleda tjedan dana nakon poroda. I evo, možemo pogledati sliku da se uvjerimo i Boga mi, izgleda točno tako kako izgleda. Tako da mislim da to stvarno nije pitanje koje bi se trebalo postavljati. Mislim da je pravo pitanje koje bi se trebalo postavljati. Je li moguće da neko misli da ja imam pojma ko je Ana Ivanović i da me zaboli neka stvar kako ona izgleda tjedan dana nakon poroda? Ali eto, i to je ne samo moguće, nego nažalost i 100% sigurno. Takvi ljudi postoje, zaposleni su u medijima, primaju plaće i imat će potomke. Moje ime je Tomislav Primorac, to je bilo sve u ovoj epizodi profesionalne analize medijskih naslova.